Dobrodošli u meditaciju dopuštanja, kojoj je svrha pomoći vam nekoliko minuta da postignete stanje bez otpora. Vaše manifestacije su već spremne na vas i nikada nije pitanje vremena, uvijek je pitanje sklada sa njihovom vibracijom. Ono što koči, usporava i zaustavlja da im svjedočite su otpori koje mnogi nesvjesno nosite u sebi. A najveći otpori su vaše misli. Svrha ove meditacije je da vam pomogne postići stanje u kojem će ti otpori potpuno nestati. Naša prirodna vibracija je visoka, a našem prirodnom stanju se vraćamo upravo kada smo u stanju na duže vrijeme biti potpuno prisutni u sadašnjem trenutku. Ova meditacija će trajati 5 minuta, tijekom koje ćete čuti laganu muziku, a svakih 30 sekundi čuti ćete zvonce koji će vam biti podsjetnik da se vratite u sada ukoliko odlutate u misli. Predlažem vam da stavite fokus na vaše disanje, bilo da promatrate podizanje i spuštanje trbuha ili da osjećate strujanje zraka u nosnicama. I sasvim je u redu ako vas zvonce trgne iz misli. Znajte da je naučiti živjeti u sadašnjem trenutku vještina koja zahtjeva vježbu. I što više budete radili ovu meditaciju, biti ćete uspješniji skloniti se sebi s puta svojim otporima i što više biti na vibraciji dopuštanja. Duboko udahnite, duboko izdahnite i krenimo.